Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Početkom svibnja u Splitu će se potpisati ugovor o financiranju izrade projektne dokumentacije za objedinjeni bolnički hitni prijem, vrijedan 7,3 milijuna kuna. U sustavu obrazovanja otkriveno 14 lažnih diploma. Pitali smo građane treba li istražiti kompletnu javnu upravu. U pomorskom prometu zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta u prekidu su brojne trajektne i katamaranske linije. Današnje vijesti počinjemo dobrim vijestima koje nam stižu iz Zagreba. Naime, jučer je u Metropoli održan sastanak splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana s predsjednikom Vlade Republike Hrvatske Andrejem Plenkovićem, a na sastanku su sudjelovali i ministar zdravstva dr. Milan Kujundžić i ministrica regionalnog razvoja i europskih fondova Gabriela Žalac. Rezultat sastanka je da će se početkom svibnja ove godine u Splitu potpisati ugovor o financiranju izrade projektne dokumentacije za objedinjeni bolnički hitni prijem vrijedan 7,3 milijuna kuna. To će omogućiti Županijskom zavodu za hitnu medicinsku pomoć prijavu projekta izgradnje na EU fondove. Nakon sastanka, župan Boban je zahvalio ministru zdravstva i predsjedniku Vlade što su brzo pozitivno odgovorili na zahtjev za ovaj projekt, koji će Zavodu za hitnu medicinsku pomoć omogućiti konačno normalne uvjete rada. A iz sustava zdravstva selimo u sustav obrazovanja, gdje je otkriveno 14 lažnih diploma. Ministarstvo znanosti i obrazovanja, koje je pokrenulo ovaj proces provjere, očekuje da to neće biti konačan broj. Treba li osim sustava obrazovanja provjeravati i sve druge sustave, institucije i ustanove, pitali smo one koji sve to plaćaju. Naše građane. 14 profesora s lažnim diplomama otkriveno je u odgojno-obrazovnim ustanovama diljem Hrvatske. Rezultat je to velike akcije koju je pokrenulo Ministarstvo znanosti i obrazovanja pod vodstvom ministrice Blaženke Divjak. Proces je to koji će trajati cijelu ovu godinu. U školama je zaposleno oko 60 do 70 tisuća ljudi i kako bi se osobe s lažnim diplomama odvojile od obrazovanih djelatnika, svi njihovi podaci moraju se pomno pregledati. Čelnik sindikata Preporod Željko Stipić istaknuo je kako je važno provjeriti diplome jer bi broj osoba s lažnim diplomama mogao biti veći, ali je dodao kako to nije samo problem obrazovanja. Obrazovanje nije nikakav otok, prema tome lažnih diploma ima u svim, dakle, područjima rada. Uostalom, poznata je stvar da su u ovoj zemlji već otkriveni i lažni liječnici, lažni inženjeri, lažni policajci, lažni kriminalisti, carinici, vidimo čak i neki svećenici, fratri i tako. Pa bi bilo nenormalno da nema, dakle, i u školama zaposlenih učitelja, nastavnika sa nevjerodostojnim ispravama. Tako da ja očekujem da će to još neko vrijeme da će biti tih novih slučajeva, a onda će se dogoditi nešto što je zapravo posljedica uvijek ovakvih kampanja. Svi oni pojedinci koji nemaju vjerodostojne isprave, oni će sami, dakle, dati otkaz. Stipić je dodao kako se nada da će se ovaj problem riješiti sustavno, a ne kampanjski, te da će se u budućnosti napraviti sustav koji bi ravnateljima škola omogućio da odmah vide da li kandidat zadovoljava sve uvjete. Škole će se, dakle, sigurno riješiti tih, dakle, svih osoba koje su u školama zaposlene, a koje nemaju vjerodostojne isprave, a u budućnosti ja vjerujem da ćemo imati ne više kampanje, nego ćemo imati ozbiljne registre i svaki će ravnatelj moći ući pri zapošljavanju, dakle, ili tajnih škole u taj registar i vidjeti da li je nečija isprava stvarno vjerodostojna ili nije. Čelnik Preporoda naveo je kako škole muku muče s tri veća problema od lažnih diploma. Pritom mislim poneprije na korupciju pri zapošljavanju, koja je nešto što je vrlo često u našim školama. Zatim mislim na nepotizam, dakle to različito zapošljavanje po razno raznim rođačkim i ne znam kakvim osnovama, prijateljskim, pa onda, dakle, političko kadroviranje pri zapošljavanju u školama. Naime, javna je tajna da u nekim županijama ako nemaš iskaznicu, dakle, neke stranke, jako teško je uopće računati s time da ćeš dobiti posao, a ja bi onda tek na četvrto mjesto stavio ove
ove lažne diplome. Stipić dodaje kako je izvanredni otkaz jedina metoda sankcija jer u slučaju krivotvorenja dokumenata i prijevare nastupa zastara, s obzirom da je od trenutka počinjenja kaznenog djela prošlo više od 5 godina. Ovdje se to kvalificira kao krivotvorenje isprave, tu je problem što tu nastupa zastara 5 godina, dakle, nakon počinjenja. I sad svi ovi koji su zapravo, ne znam, koji već po 24 godine, mislim, kolegica radila u jednoj školi, pa onda, ne znam, 17 godina je profesor predavao latinski, pa onda povijest, ne znam, opet kolegica 10 godina i tako dalje, to je zapravo sve ušlo u zastaru. Prema tome, tu neće biti sigurno ni čak ni pokretanja nikakvih kaznenih postupaka. Najviše će kazna tim kolegicama i kolegama biti to što više neće moći raditi u školi. Građani su podijeljeni po ovoj temi. Jedni smatraju kako otkaz dovoljna sankcija, drugi zazivaju čak i odlazak u zatvor. A kazne kao uvijek. Kazne moraju biti. Drugčije nema škole. Sankcije i kazneno djelo. Čak i zatvor. Počeo je to od vrha, od profesora pa do daljega. Rekli bi naši sabornici, neka institucije rade svoj posao. Nije samo školstvo problem, potrebno je pretresti cijelu javnu upravu. Prema nekim mojim informacijama to se već pomalo stidljivo, istina je, ne ovako javno se o tome puno ne govori, ali već se to čini u socijalnoj skrbi, naravno treba to napraviti u zdravstvu, treba to napraviti i u kulturi, dakle u cjelokupnom, dakle javnom, državne službe su već nešto po tom pitanju i napravile i treba naprosto očistiti, još jedanput ću ponoviti, dakle žito od kukolja, svi oni dakle koji nemaju vjerodostojne isprave, njima nije mjesto u školi, bolnici, staračkom domu ili bilo gdje rade. To je jako važno radi svih onih koji imaju vjerodostojne isprave, koji su se namučili za svoje diplome. Ja volim tu citirati jednu rečenicu Meše Selimovića: nije pravo da pošteni ljudi ostaju pod sumnjom zato što su pojedinci rđavi. Znači, naprosto, zašto to nama ne treba? To nama ne treba, pa makar se mjerilo i promilima, treba učiniti sve da se ta negativna pojava u našem društvu suzbije. A Stipić je dodao i neke primjere. Još je porazniji podatak, recimo usporedba sa zagrebačkim tramvajem, gdje je na 4000 zaposlenika otkriveno 120 lažnih svjedodžbi i diploma. U Hrvatskim šumama također, dakle, to je da višestruko više. Prema tome, tih lažnih diploma ima u svim područjima. Ja sam eto i pozvao već na jedno mjesto, pa evo to činim i sada. Dakle, bilo bi jako dobro kad bi recimo se provjerile diplome i svjedodžbe saborskih zastupnika. To je bilo jako, jako dobro. Da vidimo kako tamo stvari stoje. Građani također smatraju kako je stiglo vrijeme da se pregledaju diplome svih koji rade u javnoj upravi. Koliko ih ima mimo škola? Ima ih na tisuće, pa sad, hvala Bogu, država ne se misli. 100% ima ljudi koji su na položajima sa falšnim diplomama, koji ne odgovaraju svome, na njemačkom rečeno berufu, svome zanimanju. Znači, to je koje bi se trebalo doći do kraja. Trebalo bi sve poslati kući i na vratu pare što su dobili. I započeta analiza, ona bi se trebala dokrajčiti do kraja. Moramo pošteno dokazati, a ne aproksimativno. Uvijek je bilo i biće. Uvijek je bilo i biće. Ako ima rođaka, ja sam došao 57. šegrta. Ako ima rođaka, išao odmah u butigu. Nije zna sad ni tele ni janje, a ja sam prošao sve. Ako su ti ljudi dobro radili svoj posao, 10, 20 godina, nemam ništa protiv toga. Eto tako, ali samo daje lošu sliku našoj djeci, ništa drugo. Ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak izjavila je kako je sada ključno vratiti povjerenje u sustav i očistiti ga od varalica. Za sada je na dobrom putu jer je od početka godine otkriveno 14 lažnih diploma, no to je samo školstvo. Tek slijedi otkrivanje osoba s lažnim diplomama i u drugim javnim sektorima. A nakon uskršnje stanke, aktualnim satom počela je 12. sjednica Hrvatskog sabora. Predstavnici vlade odgovarali su na zastupnička pitanja, a među onima koji su ih postavljali, 30-ak je onih koji su na listama za europske izbore. Poslije podne je uslijedila rasprava o izmjenama zakona o međunarodnim mjerama ograničavanja, a posljednja točka dnevnog reda zasjedanja je MOST-ov prijedlog zakona o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa.
Tijekom protekla 24 sata na području Policijske uprave Splitsko-dalmatinske zabilježeno je razbojništvo, prijetnja, teška krađa, dvije krađe, tri oštećenja tuđe stvari i dva požara. U odnosu na sigurnost cestovnog prometa zabilježena je jedna prometna nesreća, a na sreću nije bilo povrijeđenih osoba. Što se tiče krađa, sinoć nešto prije 21 sat nepoznati muškarac je ušao u kiosk u Vukovarskoj ulici u Splitu te prijeteći nožem djelatnici otuđio novac. Jučer rano ujutro, oko 4 sata, za sada nepoznati počinitelj provalio je u prodavaonicu u Splitu i otuđio satove. A sat, nažalost, još nije otkucao ni jednom ni drugom jer su nepoznati počinitelji još uvijek u bijegu. Ipak, vijest dana stiže nam iz Kaštela. Tako je jučer policija zaprimila prijavu kako je u vremenu od 20. do 23. travnja za vrijeme uskrsnih praznika na području Kašte Lukšića za sada nepoznati počinitelj otuđio bager. Da, dobro ste čuli. Pravi, veliki bager. U tijeku je kriminalističko istraživanje, a policija je u potrazi za počiniteljem, ali i za bagerom. A iako bageri njima ne voze, kolnici su mokri i skliski na pojedinim mjestima u Dalmaciji. A u pomorskom prometu, zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta, u prekidu su brojne trajektne i katamaranske linije. Kako će biti narednih dana, zna kolega Luka Medić. Jučerašnji dan na dalmatinskom području obilježilo je jugo zbog kojeg je prekinut katamaranski promet na srednjem Jadranu. Katamarani nisu isplovljavali prema Visu, Korčuli i Braču, kao ni s otoka prema Splitu. Bile su otkazane većina katamaranskih linija, neki brodovi katamarani nisu isplovili, neki nisu doplovili, znači katamaran iz Visa nije naopće došao. Danas, recimo, isto tako jako jugo, vjerojatno u dijelom usmirivanju, ali vidit ćemo kako će se razvijati vremenska prognoza. Nije nam, recimo, doplovio katamaran iz Korčule. Ovi drugi su zapravo u čekanju, pa ćemo vidjeti, oko jedan sat će se odlučiti, pretpostavljam, na rijeci, hoće li neki katamaran isploviti. Ima dosta ljudi koji čekaju. Zgodno je da idu trajekti zapravo prema istim otocima, pa se onda može kompenzirati to. Jedan njemački autobus sa njemačkim gostima je došao i misli su da će ući u trajektnu liniju za Vela Luku, međutim ona je otkazana isto tako. Jak je tamo vjetar, pretpostavljam, u Korčulanskom kanalu, tako da čekaju ukrcaj u 3 sata, ide lastovo, manje je, ali evo vidjet ćemo, kolege iz Jadrolinije rade sve da to sve funkcionira normalno. Jutro su također otkazane brojne linije, a očekuje se da će se stanje normalizirati tijekom dana ili najkasnije do jutra. Danas je otkazana linija za Vela Luku u 10:30. Otkazan je dakle dolazak viškog katamarana i katamarana kompanije Kapetan Luka iz Korčule. Vidjet ćemo zapravo za nekoliko sati da li će katamaran put Bola i Jelse i katamaran za Velu Luku. Moja je pretpostavka da već od sutra jutro, možda i večeras, zapravo u kontaktu sam bio s kapetanima, imali smo tu neke promjene vezova, neki vezovi su pogodniji, ajmo to tako reći, za jugo. Očekuju večeras neko lagano smirivanje, ali mislim da to neće tako brzo se smiriti, ono da će jugo fermati i možda prebaciti na neki drugi vjetar. Prema prognozama, jugo će se smiriti najkasnije do sutra ujutro i tada će katamaranski trajektni promet ponovno voziti prema redovnom voznom redu. U 21. stoljeću Cetinska krajina konačno rješava pitanje kanalizacije. Pri kraju su radnje i dogovori o projektu aglomeracije kojim će se iz sredstava Europske unije rješavati problemi odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda. Iz Sinja nam se javlja Dijana Filipović-Grčić. 2012. godine prvi put je javno objavljen projekt aglomeracije kojim bi se riješilo pitanje odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda za područje naselja Sinj, Brnaze i Glavica, kao jedan od 17 projekata u Hrvatskoj predračunske vrijednosti 22,5 milijarde eura. Iako su bili u prvoj skupini gradova i općina kojima su bila namijenjena sredstva iz EU za izgradnju kanalizacijskog sustava, sinjska gradska vlast godinama se bavila više sobom nego tim projektom, pa ih je u realizaciji preskočilo na desetke drugih gradova i općina. Poslije svega, sada su pripreme okončane. Tako je gradonačelnica Sinja Kristina Križanac, gradonačelnik grada Trilja Ivan Šipić i načelnik općine Otok
Dušan Đula potpisali su ugovor o partnerstvu na projektu poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Sinj s direktorom vodovoda i odvodnje Cetinske krajine DOO Milanom Smoljom. Ugovor je potpisan u uredu gradonačelnice Križanac, a njegovim potpisivanjem stekli su se preduvjeti za potpisivanje ugovora o sufinanciranju projekta poboljšanje vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Sinj, čiji je potpis najavljen do kraja travnja 2019. godine. Ukupan iznos prihvatljivih troškova projekta iznosi 302 milijarde 669 tisuća 801 kunu, od čega su bespovratna sredstva u iznosu 211 milijardi 610 milijuna i 86 kuna sredstva Ministarstva zaštite okoliša i energetske učinkovitosti. Hrvatskih voda 36 milijuna 423 tisuće 860 kuna, Grad Sinj sudjeluje u projektu s vlastitim sredstvima od 17 559 955 kuna, grad Trilj od 156 622 kune, a općina Otok sa 495 346 kuna. Tako se čini da će se u 21. stoljeću konačno riješiti pitanje kanalizacije u Cetinskoj krajini, ali uz veliku pomoć Europske unije. Od 18. do 25. lipnja grad Omiš će po deveti put ugostiti gitariste iz cijelog svijeta. Novi termin je pobudio nikad veći interes gitarista i ljubitelja gitare, tako da organizatori očekuju više od 300 natjecatelja i nekoliko tisuća gostiju u gradu na ušću Cetine. Bogati program festivala otvara Vlatko Stefanovski, potpomognut domaćim gitarističkim snagama, među kojima će nastupiti i neka poznata imena. Sinoć je u Ilirskom sjemeništu predstavljen program 9. Međunarodnog festivala gitare Omiš Guitar Fest, a najveća ovogodišnja atrakcija nastup je pod vedrim nebom gitarističkog virtuoza Vlatka Stefanovskog, i to već na samom svečanom otvorenju 18. lipnja, čijem nastupu će se pridružiti zanimljivi gosti iznenađenja uz orkestar Omiške Dice. Je nešto nevjerojatno. Reći ću samo dvije najbitnije stvari. Prvo je, znači, veliki koncert Vlatka Stefanovskog na Trgu doktora Franje Tuđmana 18.6. Znači, to je popularan trg pod Žižulom. Ono što je bitno i što je novo, što će na tom koncertu nastupiti iz njega omiški gitaristi. Tako da ovom prilikom koristim zapravo ovu priliku da pozovem sve ljude koji sviraju gitaru i koji vole gitaru, vole Vlatka Stefanovskog, da zajedno nastupe s nama, nek se slobodno jave na Omiš Guitar Fest. Napravit ćemo najveći orkestar, svirat ćemo svi zajedno Jovanke na kraju koncerta. U publici je val emocija izazvala najavljena inicijativa organizatora da se u Omiš ponovno vrati glasovita kamena klupa, kako bi potaknuli mlade na druženje uz gitaru. To je kultno mjesto u Omišu gdje se nekad mladost skupljala, ona više ne postoje za njih nekoliko godina. Mi smo uz jednog našeg dobrotvora, gospodina Antu Bogdanovića, zajedno osmislili taj projekt i nadamo se da će na Omiš Guitar Festu biti postavljena nova omiška prava kamena klupa, jer moram naglasiti da je ona više bila od betona i siva, ali bitno da se ljudi tamo družili, pivali skupo s gitaru. A sad ćemo od pravog kamena omiškoga napraviti kamenu klupu u obliku gitare na kojoj će se naša mladost družiti, svirat, pivat, zaljubljivat i guštat. Omiška osnovna glazbena škola Lovro Plemeniti Matačić najbolja je škola u državi za polaznike gitare, što potvrđuju rezultati državnih natjecanja, pa su se tako ove večeri predstavili mladi omiški finalisti. Morali smo i predstaviti čak pet, a jako smo ponosni da naš bivši učenik Silvio Bilić je najbolji hrvatski gitarist do 21. godine i jako smo ponosni na njega. On je student druge godine akademije u klasi profesora Mara Brčića. Ali kažem vam, jedan ovako mali gradić da ima ovoliku koncentraciju talenta za gitaru i toliko gitarista, to nije slučajno i zaslužuje ovakav festival. A onda je nakon finalista nastupio još jedan učenik škole gitare, Ante Pirić, viralni hit Zabavljač s naklica. Ante Pirić je čudo i priča za sebe. To je jedan dječak
Eto, igrom slučaja moj učenik koji svira meni u orkestru i koji se snimija na mobitel i otkrila ga Torcida i objavili na Facebooku i postaje preko noći zvijezda zbog svoje spontanosti, iskrenosti, koliko je jedno divno, divno dijete. I htio sam ga i ovdje predstaviti, predstavit ću ga posebno na Omiš Guitar Fest, on to zaslužuje. On to široka srca voli tu gitaru i pjesmu. I on je možda taj jedan dječak koji će doći i otvoriti u kamenu klupu. Festivalska događanja će ove godine biti organizirana po cijelom Omišu, u prikladnim dvoranama, diljem trgova, po ugostiteljskim objektima, plažama, pa čak i brodovima. Novi termin koncem lipnja je pobudio nikad veći interes gitarista i ljubitelja gitare, tako da organizatori očekuju više od 300 natjecatelja i nekoliko tisuća gostiju u gradu na ušću Cetine. Šlag za kraj, sva su festivalska događanja ove godine besplatna. Potpisanim ugovorom općine Šolta i Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama započela je realizacija gradnje višestambene zgrade za 12 obitelji. U Zagrebu su načelnik općine Šolta Nikola Cecić-Karuzić i direktor APN-a Slavko Čukelj potpisali ugovor o prijenosu prava vlasništva zemljišta prema programu društveno poticane stanogradnje u općini Šolta. Potpisivanjem dokumenta započeo proces realizacije gradnje višestambene zgrade za 12 obitelji, koje će svoje stambeno pitanje riješiti uz pomoć POS-a. Više o samoj zgradi te budućim korisnicima govori načelnik općine Šolta Nikola Cecić-Karuzić. Predviđena zgrada je za sada sa 14 stanova i evo, kvadratura će biti određena prema broju prijavljenih, to jest koliko obitelj ima. I mogu još sad najaviti da nam fali kandidata i da ćemo raspisati ovih dana i treći poziv, tako da vidimo interes. A mislim da prema ome što pitaju naši sumještani da ima interesa za dalje, tako da bi popunili kompletnu listu i dalje će s time upravljati APN. Naša još obaveza izraditi zajedno s njima dokumentaciju za građevinsku dozvolu i iduće godine bi trebala početi gradnja te zgrade. Kako je tekao proces do samog potpisivanja ugovora, te kako je došlo do suradnje, Cecić-Karuzić objašnjava. Ali dok smo riješili pravno-imovinske, kako su nesređene zemljišne knjige, dok smo riješili, prenijeli na sebe vlasnost ti parcela koje smo kupili, pa je trebalo napraviti idejne projekte, pa je trebalo osigurati pristupne putove, infrastrukturu, sve što je potrebno, skupiti dokumentaciju. I onda na kraju i provesti tu knjižbu na općinu Šolta, ispojiti parcele, dobiti jedan broj i onda dalje slijed događa da je općinsko vijeće odluku o prepisu zemljišta na APN, da on može dalje voditi postupak i dalje će se potpisivati ugovori koji su zainteresirani, koji budu odabrani sa agencijom i onda počinje gradnja tih stanova. Mislim da vodili smo se s time da možemo osigurati za potrebe kadrove i za mlađe ljude, jer osigurali smo uvjete za sada da imaju i uređenu kompletnu školu sa dvoranom, vrtić, jaslice, a evo otvarat će se i nova radna mjesta s obzirom na investicije koje su u tijeku. Općina Šolta najavila je raspisivanje trećeg javnog poziva za prikupljanje zahtjeva za kupnju stanova iz programa društveno poticanje stanogradnje, za koji načelnik ističe. Odnosi se na nje planirano bez prizemlja 14 stanova u tom zgradi. Mi za sad imamo prijavljeni 12 kandidata. Uvijek se zna prema iskustvu APN-a da dio kandidata ili nema uvjete ili odustanu od kupnje takvih stanova. Iako su oni povoljni, ja bih rekao da uvijek kvadrat je ispod 1000 eura. Ono minimalno što jeste, to je 880, ispod koje cijene ne ide APN. A mi smo rekli da bi se odrekli onoga što pripada, što je uložila općina u zemljište i infrastrukturu i dokumentaciju. Tako da bi bilo jeftiniji kvadrati nego što su to na drugim destinacijama, u drugim dijelovima Republike Hrvatske. Općina Šolta je potpisanim ugovorom o prijenosu prava vlasništva zemljišta započela realizaciju izgradnje višestambene zgrade, a tim se postupkom nada privući mlade obitelji da nađu svoj dom i radno mjesto upravo na otoku Šolti.
23. travnja, poznati kao Svjetski dan knjige, poseban je dan za sve ljubitelje pisane riječi. Cjelodnevna manifestacija u kojoj sudjeluju mnoge knjižare, knjižnice i kulturne ustanove završava s takozvanom Noći knjige, koja je nastala po uzoru na iznimno uspješnu Noć muzeja. Gradska knjižnica Solin manifestaciji se priključila s bogatim cjelodnevnim i večernjim programom. Ovogodišnja tema manifestacije Noć knjige bili su omiljeni junaci iz svijeta knjige i stripa. Diljem zemlje sudionici ove književne manifestacije su na različite kreativne načine istraživali kako su nas knjiške junaci inspirirali i nadahnjivali te oblikovali naše živote. U manifestaciji je s bogatim programom sudjelovala i gradska knjižnica Solin. Riječ je o katalonskom običaju darivanja knjiga i ruža, znači na 23. travnja, koji je kasnije znači preuzet znači za isticanje važnosti knjige u današnjem društvu i nekako dan kad bi se promovirala knjiga. Važnost noći knjige je neizmjerna. Popularnost ove manifestacije svake godine u porastu. Mislim da je manifestacije ovoga tipa su jako potrebne, da se malo promovira i svijest čitanja, s obzirom da danas, nažalost, sve više mladih, pogledajte samo u školu, idu na neskraćene lektire, jeli, i tako, i u tom kontekstu gubi se ona čar knjige, kao što je, na primjer, izgubljena i čar pisma, kad su uvedeni SMS poruke. Povod za promišljanje o najdražim fiktivnim likovima i herojima ove je godine pružio niz obljetnica. Obilježava se 180 godina od objave romana Junak našeg doba, 80 godina izlaženja Marvelovih stripova, 50 godina izlaženja Alana Forda, 90 godina od prve pojave Popaja i tako dalje. Pa moramo se pohvaliti da u proteklih godinu dana, dvije, da nekako taj fond stripova stalno proširujemo. Evo, Nađan je spominjao Alana Forda i ove klasične stripove. U zadnje vrijeme, pod utjecajem američkih filmova, djeca i mladi su nekako više okrenuti ovim Marvelovim stripovima. Možda ovi klasični stripovi padaju u drugi plan, ali znači mi pokušavamo koliko je moguće imati, znači, isto kao što pokušavamo u Noći knjige imati program za djecu i odrasle, tako i želimo u tome stripovskom fondu imati nekakve stripove koji će čitati i odrasla populacija i djeca i omladina. Manifestacija je zaključena večernjom diskusijom na temu Super i ne baš tako super junak u Teatrinu gradske knjižnice Solin. Korisnici, gosti i prijatelji knjižnice govorili su o svojim omiljenim i omraženim likovima i junacima iz svijeta knjige te stripa. Na poziv knjižnice došao sam reći par riječi po mom guštu u vezi nisam te one najomraženije, nego one meni najomiljenije junake u stripu, odnosno u knjigama. Profesor Dumanić nam je ispričao kako se rodila njegova ljubav prema stripovima. U moje vrijeme, znači tamo negdje kad sam bio dječak od svojih 10-12 godina, nama je glavna zabava bila igra. I između tih igara bi se odmarali u čitanje stripova. Tamo sam nabrojio koji su mi junaci bili omiljeni, a sve se na kraju u vezi stripova svodi na Alana Forda, kojega nažalost ili na sreću svi skužimo tek kad uhvatimo neke godine, jeli, jer ta satira, taj sarkazam, čovjek ipak treba imati određeno iskustvo da neke stvari percepcira na jedan pravilan način. Noć knjige ima izražen donacijsko-humanitarni element, kako bi se osigurala mogućnost čitanja onima koji je nemaju, ali literaturu se knjižnici može donirati i tijekom cijele godine. Nama uvijek nedostaje lektira što se tiče lektira, znači popularnih romana i novih izdanja. Često nam ljudi da doniraju nekakve knjige staru građu, možda od prije 50 godina, ili za koju mislim da je jako vrijedna, nama ona nije toliko korisna ni potrebna, nama su znači potrebne lektire i moderne stvari. Pošto smo jako prostorno ograničeni, ne možemo primiti sve što bi nam korisnici htjeli donirati, tako da je potrebno prvo nas kontaktirati, bilo putem maila, bilo telefonski, i predstaviti nam znači svoj popis knjiga koji biste htjeli donirati u knjižnicu, i nakon toga ako mi vidimo da su to naslovi koji nas interesiraju i koje možemo uklopiti u svoju građu, mi ćemo ih rado prihvatiti. Misija organizatora Svjetskog dana knjige i Noći knjige je prenijeti poruku o vrijednosti knjige i važnosti čitanja. Organizatori su željeli stvoriti sinergiju svih dionika u književnom sektoru,
pisaca, prevoditelja, ilustratora, urednika, izdavača, knjižara, knjižnica, strukovnih udruga, državnih struktura, medija i čitatelja. Upravo se ta suradnja pokazala kao najbolji način na koji bi Hrvatska trebala brinuti o knjizi i čitanju, kao i o kulturi općenito. Noć knjige se smatra perjanicom nacionalne strategije poticanja čitanja. I za sam kraj vijesti, dragi gledatelji, posjetimo se na najvažnije vijesti dana. Početkom svibnja u Splitu će se potpisati ugovor o financiranju izrade projektne dokumentacije za objedinjeni bolnički hitni prijem, vrijedan 7,3 milijuna kuna. U sustavu obrazovanja otkriveno 14 lažnih diploma. Pitali smo građane treba li istražiti kompletnu javnu upravu. U pomorskom prometu zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta u prekidu su brojne trajektne i katamaranske linije. Toliko za danas u vijestima, dragi gledatelji. Ostanite uz program Televizije Jadran.